5.5.2015. Ko je bila moja sljedeća medalja? Ja mislim da je bila... Ovo je tu dvije. Znači, ljudi, nemam pojma koja mi je sljedeća medalja. Kao... Zabučko, ne znam. A da, sljedeća mi je bila ova. Ne. Sljedeće su mi bile dvije medalje koje sam dobila. To je prvo mjesto na olimpijadi. Prvo mjesto, znači prvo je ova. Zatim je ova. Pa imamo koja je onda. Ovo mi je zadnja medalja koju sam osvojio. Onda je, mislim da... Onda mi je ova. Koja je meni jedna od ljepših medalja. Ako možete vidjeti. Zatim je ova. Koja je isto fora. Koju još imamo. Tu sam vam pokazala. Ovo nisam. Da je isto veoma lijepa. I mislim da sam vam još nisam ovo pokazala. Mada, znači to vam je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I još mi fale dvije medalje koje nismo dobili još. Znači jedna je treće mjesto i još neke. I da ljudi, ako vam se ova kolekcija svidjela, ostavite like, share, subscribe. Moram izmontirati video. Pull.